Sada jedan blok kratkih priloga, reportaža koji bi smo mogli da nazovemo vlasti, humanost i ljekari, pomoć ugroženima, zaboravljenima. Juče nam je u znak podrške došla mala, a velika Nadin Smajlović. Tačno je godina od kako je porodica Smajlović podnijela prijavu protiv menadžmenta i direktorice kliničkog centra, jer su ljekari i menadžment odbili o komandi da liječe Nadin sa opravdanjem da su i roditelji loši. Amina i Nadin. Evo, već godina dana je prošla kako sam ja bila u tužilaštvu, dala svoj iskaz tužiteljici Škaljić i odnijela obimnu dokumentaciju gdje se može potvrditi ko je pogriješio u liječenju, zbog čega smo ja i moja porodica podigle tužbu protiv kliničkog centra i pedijatrijske klinike i tih ljekara koji se potpisali. Odlukom federalnog tužioca od 16. februara 2021. godine ukinuta je naredba o neprovođenju istrage i vraćen je predmet kantonalnom tužilaštvu da otvori istragu i provede istražne radnje. Nas je interesovalo da li su provedene istražne radnje, da li je provedeno medicinsko vještačenje, da li su saslušani prijavljeni ljekari, da li je utvrđena šteta, da li uopšte postoji, da li je nastala šteta zbog neliječenja malodobne djevojčice, odnosno šta bi bilo sa djetetom da je roditelji nisu odveli na liječenje u Tursku. Međutim, ni dan danas nije ništa po pitanju ovog slučaja urađeno, niti je provedena istraga. Mi smatramo da je interes javnosti i mojih stranaka koje su jako uznemirene zbog ovog svega što se dešava, da što prije se provedu te istražne radnje i obavijesti javnost o odluci tužilaštva. Ja i moj advokatski tim nećemo odustati. Mi ćemo sve moguće instance proći, obratiti se. Tako da ovim putem stvarno apelujem na tužilaštvo da krenu raditi svoj posao kako treba, imaju dokaze i te kakve, da pokrenu istragu i da podignu optužnicu za nepružanje adekvatne medicinske pomoći i s tim će dokazati da su na strani pravde i neće dozvoliti više da imaju ovu tiketu koju su im već, vidimo sve šta se radi i kako se radi i da im poručim da se ja neću umoriti. Godina dana je prošla od mog iskaza, a gotovo 19 mjeseci od odbijanja liječenja Nadin kako je bilo u kliničkom centru, kako se potpisalo. I ti ljekari još rade i obavljaju funkciju na pojedinim tim šefovskim mjestima. Ja mislim da su oni i dalje prijeteća struka za našu budućnost djece. Znači, kako su radili mom djetetu, tako postoji mogućnost da bi opet takav isti nehumani čin uradili i nekom drugom djetetu.